Hotel Matija Gubec smješten u Stubičkim Toplicama na samom izvoru termalne i ljekovite vode poznato je vikend odredište mnogih Zagrepčana i ostalih ljubitelja termalnog turizma. Nakon zlatnog razdoblja u 90-ima slijedi 10 godina stagnacije koja je na kraju rezultirala i zatvaranjem kupališta. Na sreću, hotel je prije 2 godine ponovno otvorio svoja vrata gostima. Da se kvalitetno radi govori i činjenica da je u odnosu na godinu prije ostvaren porast od 20.000 noćenja. Unazad 2 godine puno je toga napravljeno i puno se investiralo. Otvoreno je novo krilo kupališnog dijela sa modernim garderobama i ormarićima za pohranu stvari. Završena je potpuna rekonstrukcija poluotvorenog bazena, a obnovljen je i unutarnji bazen. Najveća novost na bazenima je potpuno novi wellness sa 5 sauni, čije korištenje na oduševljenje svih gostiju besplatno. Na kupališnom dijelu daleko je najtraženiji sadržaj masaže, te stoga i ne čudi što hotelski tim fizioterapeuta broji čak 12 osoba. Dođite i uvjerite se, hotel Matija Gubec čeka na vas.